posljednju temu na ovom našem jubilarnom seminaru pod radnim nazivom Interaktivna piramida uspjeha u kolektivnim sportovima, odnosno kod nas u rukometu. Tu temu izložit će nam najtrofejniji hrvatski trener, čovjek kolega koji je jutros u 3 sata krenuo da bi zbog nas i vas na vrijeme stigao i prezentirao ovu temu. Molimo da ga pozdravimo još jednim velikim, od srca iskrenim pljeskom. Kolega Lino svoju rukometnu i uspješnu karijeru započeo je 1974. godine radeći u rukometnom klubu u Novigradu Istarskom. Potom je radio u rukometnom klubu Istra Turist, potom u rukometnom klubu u Klagenfurtu. Bio je izbornik talijanske rukometne reprezentacije, potom je trenirao rukometni klub Papillon Conversano, zatim je radio u rukometnom klubu Zagreb i trenutno radi u rukometnom klubu Metalurg. Od 2002. do 2010. kolega Lino bio je, kao što znate, izbornik muške rukometne reprezentacije. Uspjesi koje je kolega Lino ostvario u svojoj bogatoj rukometnoj karijeri su sljedeći. 2001. je bio prvak Hrvatske sa rukometnim klubom Badel 1862 Zagreb. 2003. godine sa reprezentacijom Hrvatske osvojio je svjetsko prvenstvo. 2003. osvojio je talijanski kup sa rukometnim klubom Papillon Conversano. 2003. znači iste godine bio je i prvak Italije sa istim klubom. 2004., 2005., 2006., 2007., 2008., 2009. je prvak i osvajač Kupa Hrvatske sa rukometnim klubom Zagreb. 2004. kolega Červar je sa svojom reprezentacijom, našom reprezentacijom Hrvatske, olimpijski pobjednik. U 2005. osvaja srebro na svjetskom prvenstvu u Tunisu. U 2008. osvaja srebro na evropskom prvenstvu u Norveškoj. U 2009. srebro na svjetskom prvenstvu u Hrvatskoj. U 2010. osvaja srebro na evropskom prvenstvu u Austriji. U 2011. postaje prvak Makedonije i osvajač kupa sa rukometnim klubom Metalurg. 2012. je prvak Makedonije i povijesni plasman u 16. finala EHF Lige šampiona. 2013. osvaja kup Makedonije sa rukometnim klubom Metalurg i opet povijesni plasman u 4. finale Lige prvaka. 2014. ponavlja uspjeh plasmanom u 1/4 finala Lige prvaka. Kao olimpijski pobjednik dobitnik je nagrade Franjo Bučar u kategoriji olimpijski pobjednici. Na svemu tome čestitamo kolegi Lini, zaista impresivni uspjesi u svojoj karijeri i vjerujem da ćemo svi skupa uživati u ovom njegovom izlaganju i na taj način zatvoriti ovaj jubilarni seminar. Kolega Červar, izvolite. Hvala.
Puno bih vam toga rekao, ali ograničim se sa vremenom. I ono što bih htio sad odmah reći, da vas pozdravljam jednakim pozdravom sve vas nazočne ovdje u dvorani, i mlade i stare, i poznate i nepoznate trenere, naravno, i moje, ako još su ovdje, slabo vidim, moje bivše igrače, suradnike, trenere, koji su sada nose hrvatski rukomet, što mi predstavlja posebno zadovoljstvo. Pozdravljam vas jednakim pozdravom, bez iznimke, izražavajući na taj način moje ogromno poštovanje kojeg danas ima sve manje. U Umagu, u mojem gradu, gdje sam izrastao kao trener, imam potrebu obraniti i dati važnost, te afirmirati, reafirmirati instituciju hrvatskih trenera, hrvatskih rukometnih trenera, koja je na određeni način minimizirana, ugrožena i dovedena u pitanje. Krajnje je vrijeme, dragi prijatelji, da vratimo dignitet treneru, učitelju, treneru, pedagogu, koji poučava našu djecu, i treneru, natjecatelju. Trener je danas igraču životni mentor, koji brine ne samo o rukometnom znanju i vještini, već o odgoju, mentalnom i tjelesnom zdravlju djece i odraslih. Upravo tamo gdje su obrazovni sustav i naše društvo digli ruke. Obrazovni sustav priprema djecu za ispit, educira ih, informira ih, ali mi pripremamo djecu za život i brinemo se o njihovom odgoju i duhovnim vrijednostima. Međutim, ono što nas danas može sve zabrinuti je da se negdje izgubio kod hrabrosti. Te hrabrosti nema dovoljno ni u našem rukometu. Nema dovoljno tog koda hrabrosti kod trenera. Jer moramo glasno ukazati, ali glasno ukazati na činjenicu da nemamo vrhunskog rukometa u Hrvatskoj državi, ni u Puli, ni u Rijeci, ni u Osijeku, ni u Karlovcu, ni u Splitu, ni u Bjelovaru, ni u Metkoviću, ni u Sisku, ni u Kutini, a to su bila uporišta hrvatskog rukometa. Mora se nešto učiniti. Mora se nešto učiniti, jer ne može rukomet u Hrvatskoj opstati samo s jednim vrhunskim klubom. Mi, koji smo odgovorni za razvoj rukometnog sporta u Hrvatskoj, moramo dignuti glas zbog neprimjerenog statusa rukometnog sporta u našoj državi.
ne možemo prihvatiti takav medijski tretman da mi utakmicu gdje se odlučuje odlasku u Rio na olimpijskim igrama gledamo na nekom kanalu Dom, a na javnoj televiziji u isto vrijeme u 5 sati popodne koju nekadašnjoj Jugoslaviji se prenaša utakmica, ne znam, i Sinja, Alkara i tako dalje. To je nedopustivo. To je nedopustivo. Nedopustivo je to, dragi prijatelji. Ne mogu prihvatiti. Pa makar da se radi o gospodinu Bandiću ili vladi prijašnjoj ili bilo kojoj koji su nas prevarili, da nam nisu napravili rukometni dom na Sveticama. Rukometu je mjesto na Sveticama kao najtrofejnijom kolektivnom sportu u državi Hrvatskoj. Nikad nećemo prihvatiti onu podvolu koju su servirali, ti isti koji su nas izdali, da rukometne dvorane za vrijeme svjetskog prvenstva napravljene su tu i tu, nisu to bile ni jedna rukometna dvorana. To su bile košarkaške dvorane ili gradske dvorane. To je jedna laž koju ne mogu shvatiti da je to narod prihvatio. To ne mogu prihvatiti. Nikada. To je laž. Podvala. Vidite. Da? Ja nisam profesor rukometa. Ja nisam doktor rukometa. Ali jesam trener sa vizijom i idejom. Sa vizijom i idejom. Koje su izgrađene na osobnoj spoznaji, na osobnom znanju, kao rezultat svakodnevnog rada na sebi, ali uz učenje na iskustvu drugih vrhunskih trenera raznih specijalnosti, kao i rukometnih trenera svih razina, jer držim da se može učiti od svakog trenera, od najnižeg do najviše razine. Nikada ni jedan trener, ma koliko god bio velik, neće položiti sve ispite. Sa te razine, dakle, sa te razine trenera koji ima svoju viziju i iskustvo, dakle, sa te razine želim vam, dragi prijatelji, prenijeti moja iskustva i moje viđenje piramide uspjeha u kolektivnim sportovima, pa tako i u rukometu. Da li vidite tu piramidu, tehnika, ima li piramide, vidimo li Lidija, gdje je Lidija, ima li, vidi se, pa dobro, postavlja se pitanje, pa kako to? Kako to? Kako to po vama doći do uspjeha? Pa prva stvar, da biste došli do uspjeha, morate imati viziju. Vizija je slika željene budućnosti. Slika je cilj. Slika je odredište gdje ja kao trener vi želite doći. To je vizija. Bez jasnih ciljeva, bez jasne vizije, vrlo lako je zalutati na svom trenerskom putu. Naravno, da mora postojati predanost, da se sav posvetim toj mojoj viziji, mom cilju. A što želim? Želim doći na vrh. Mora biti posvećenost nevjerovatna. Ali to se ogleda na našoj nepokolebljivoj upornosti, odlučnosti, jer nijedna vizija, ali baš nijedna, se ne može pokrenuti bez strasti, koja je emocionalno gorivo. Dakako, da se na putu prema vrhu
prema viziji, a pojavljuju velike prepreke, veliki problemi, kao i život, veliki problemi. Ili nas ljudi iznevjere, ili igrači. Voditi, po meni, voditi ljude, igrače, prema viziji, znači, ali neprestano, neprestano ih uvjeriti, uvjeravati da rade nešto što prije njih nije nitko napravio. To je bila moja vizija kad smo krenuli 2003. odnosno 2002. Da napravimo nešto po čemu će nas pamtiti. To su oni razumjeli. I to je vrlo, vrlo bitno. Međutim, postoji, dragi prijatelji, jedan ogroman razmak između slike koje želimo i stvarnosti koje danas imamo. Ovo je slika budućnosti, a ovo je slika sadašnjosti. A što imam sada? Što imam? Imam pojedince sa svojim ambicijama. Pojedince kao zvijezde. A što želim? A do želim stići, do želim ići. Želim imati tim. Tim hoću. On će me dovesti na vrh. Tim. Znači, pojedinci sa svi sa svojim ambicijama, oni se pretvaraju u jedan tim. Zato sam, to nije bila demagogija koju su mi znali plasirati, da je tim najbolji igrač. Je, zaista je tim najbolji igrač. Razumijete? To moram znati. To je vrlo ključno. Ali što je? A to je taj razmak. Vraži razmak. Dalek je to put. Od onoga što imam danas, sadašnjosti, slike sadašnjosti i ove slike budućnosti. A što je taj razmak? Pa to je ta snaga, ta kreativna energija, ta kreativna napetost koja je iznimno važna, iznimno je potrebna da se ova slika od sada, koja je sada, pretvori u budućnost. Mi moramo raditi na tome da ta slika polako, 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 polako dođe gore i ona se stopi sa ovom slikom budućnosti. E, tad smo na vrhu. To je cilj. Ali treba proći taj razmak i postavlja se pitanje, dakle postavlja se zaista pitanje, imamo li mi, dragi prijatelji, dovoljno snage da tu sadašnju sliku, trenutnu sliku, dovedemo u sliku. Imamo li mi te snage? Imamo li mi te energije? Imamo li mi strasti, napetosti? Imamo li ti dovoljno? Razumijete? To je pitanje svih pitanja. A to moramo imati. Trener koji hoće uspjeti, to apsolutno imati mora. Mi želimo imati tim, dakle, tu sliku budućnosti, doći na vrh s njom, jer samo s timom mogu doći na vrh. Jer je tim zvijezda, tim je, kao što sam prije rekao, najveća zvijezda. Jer, brzite, a kad malo pogledate, pa mora biti, i tako mora biti, biti mora taj razmak između sadašnjosti i budućnosti. Jer kad toga ne bi bilo, a šta bi onda radili? Kaj bi onda radili? Pleli bi, šta bi radili? Ništa, šta bi radili? To je to. E sad, po čemu se mjeri sposobnost trenera? Sposobnost trenera se mjeri po tome, pa koliko je on sposoban da uvjeri te igrače da ga slijede. To je kako da mi isto priča, ovaj dobar je trener, ovaj igrači su rekli dobar trener, tamo, ovaj je rekao, ona je rekao, uprava je rekla, predsjednik je rekao, šta on zna? Otkud on zna? Koja je vizija trenera? Otkud on zna koja je to trenera, trenerska ideja? Šta je pojma, čovjek? Pa šta je CV, šta se petljaš, CV, čitaj. Pa nije to palo s neba. Dakle, on će slijediti
Nisu oni robovi slijedili Spartaka zato što su oni bili zaljubljeni u Spartaka, nego su oni vjerovali u njegovu viziju da mogu biti slobodni, da se mogu izboriti za slobodu. Razumijete? Znači, on ne ljubi trenera, ali on ga slijedi zato što on vjeruje u tu viziju trenersku. On vjeruje u to. Razumijete? A u tome se zapravo ogleda ta sposobnost trenera. Dakle, igrač je spreman da se odrekne svega, svojih užitaka, da se odrekne svojih slobodnog vremena, privatnog života, svega, da dođe do rezultata. E onda znaš da imaš tim kojemu niko nije ravan, odnosno pobjednik, tim pobjednika. Dakle, trener treba izgraditi zajedničku viziju. Jer pazite, kada pobjeda nije samo stvar mene, kada je stvar sviju u timu, i onih najboljih igrača ili slabih, svi smo na istom putu, svi stremimo jednom istom cilju, svi želimo doći na vrh piramide. Razumijete? To je pogrešno. To vam nisam rekao da mijenjate. Vizija je još uvijek. Mičite nazad. Vraćajte viziju. E tako bi oni išli u životu. Kad skači opet. Početak. Vizija je sada. Pa vizija je ključna, ljudi moji. Pa kaj se zajebavamo? Vizija je. To je to. Vizija je. Zato što kažu Makedonci čekor po čekor, zato što mi skačemo s ovoga na onoga, zato nemamo dvoranu na Sveticama, zato nemamo klubove od tih 10 gradova i tako dalje. Nema. Svakome da, vizija je temelj svega. Timsko učenje je važno. Timski skrb za probleme koje imamo. To je ključno pitanje. Bez toga nema ništa. Iz toga se može samo razviti stvaralačko učenje i napredak cijele ekipe. Znači, timsko učenje je presudno jer su timovi, dragi prijatelji, a ne pojedinci, temeljne jedinice učenja u modernoj organizaciji. Dakle, jednako tako moramo znati, doduše, da ostvarenjem zajedničke vizije je moguće samo sa jednim novim pristupom i promjenom metodsko-didaktičkog sustava koji ima uporište na kreativnosti i inovativnosti. Ne samo u sportu, u životu, u gospodarstvu, znanosti, obrazovanju, bilo gdje. Dakle, ostvarenjem zajedničke vizije promovirat će se novi model rukometaša koji će vještinom, znanjem i brzinom taktičkog odgovora dati rukometu jednu novu dimenziju. Ali ipak, ne smijemo zaboraviti, još jedan put, da samo promjenom se dolazi do uspjeha. Nema, dragi prijatelji, ne postoji komfort stanje, status quo, što želi podsvijest. Jer svijest hoće da učimo, ali podsvijest je ziheraš. On hoće, uvijek isto, uvijek isto, uvijek isto. A nema, bez promjena se ne može ništa napraviti. Samo promjenom se dolazi do uspjeha. A ne da bude status quo i komfort stanje. Ne postoji to. A šta je te promjene koje moramo mijenjati? Pa navike su. Pričajte malo Kevin Hogana koji govori da možete navike promijeniti sa 21 dan kontinuiranog učenja te stvari. Znači, iste stvari. Znači, 21 dan. Sada opet on mijenja. A danas nije sramota reći, ja više ne mislim kao jučer. Pa da. Pa to je ta progres. To je ta evolucija. Za 5 dana se može. Situacijskim treningom, situacijskim učenjem mijenjati navike. Rekao sam, podsvijest ne dozvoljava nama, ja znam to. Ali svijest hoće. Mi moramo pobijediti tu podsvijest, koja je vrlo teško, jer ona je skladište jedno od rođenja do smrti. Znači, nema status quo. Danas živimo u svijetu gdje su potrebne promjene. Dakle, kad govorimo o promjenama, mislim zapravo, kao što sam prije rekao, o navikama koje sputavaju, ako su loše, one sputavaju moju kreativnost, one sputavaju moje učenje. Ja ne mogu napredovati, tim ne može napredovati.
Dakle, uspješan vođa, a to mislim na trenera, na vas trenere, potiče da izazove promjene u klubu, u organizaciji kluba, bilo u kojem klubu da radite, od najnižeg do najvišeg, da potičete promjene, da gira igrač. To znači da proaktivno djeluje, a ne reaktivno, jer onaj koji reaktivno djeluje, on obično kasni. Znači, bio se ti, to želim. Dakle, on, ja njega, ja sam obrambeni igrač, stani. Znači, ja moram, da bi ja proveo, a to ću poslije govoriti, bilo koju taktiku, ja moram znati koja je njegova namjera. Prolaz, šut ili asistencija. Ja moram znati da bi ja reagirao. Razumijete, ja moram proaktivno djelovati, a ne kasno reagirati, jer onaj koji reagira kasno, sjedi. Razumiješ? E, to je ključno pitanje. Razumiješ? E, prema tome, znate, ja malo preskačem, pišem knjigu, pa zato moram sve te knjige ovakve, moram izvući nešto manje, jel? Zato je to tako. Trener, vođa, ima viziju, i on, vjerujte mi, neće nikada, on je pravi trener, nikad neće odustati dok ne ostvari, dok ne dođe na vrh. Trener bez vizije vam je jednako tako poput broda bez kormilara koji pluta besciljno pučinom mora. To vam je trener, tako. Zaista svaka vizija može postati realnost i ni jedna planina nije previsoka. Zapamtite, ni jedna planina nije previsoka. Ne priznajem riječ, ne mogu. Ne priznajem. Ni u životu. Pa kad bi ja slušao onaj da mi usade u glavu, imam tu igrača koje sam trenirao i Umagu. Ovaj, ne mogu. Pa ja sam uvijek bio takav. Nema, ne mogu. Pitao ovdje Umagu, generalnog direktora, isto turista koji u rukometu se malo bavio, bio je vrlo loš golman, ali je bio dobar financijer i bio generalni direktor. I ona, budući u malom mjestu, vi ne možete dobiti povjerenje ako niste neko nešto. Da ljudi u tebe vjeruju. I ona na našem klubu, ponekada kad se dijelile priznanja, onda su ono uskakali prije, a kad trebalo tražiti pare, onda je dobar lino, jel? Pa onda se išao kod generalnog direktora i dođem kod njega i on kaže, koliko ti treba? Pa kaže, šta mi treba? Hoću ići u drugu ligu, hoću u prvu jugoslavensku ligu, a treba mi 700.000 maraka. Vidi njega, 700.000 maraka, pa to mora ići na radnički savjet, na zbor radnika, to pa ti si normalan čovječ. Je, ali to je cijena, inače ništa toga. A, ne može to, ajde, popijemo kavu i doviđenja, ali je poslije zvao Lino, bit će to, ajde, ali nemoj više nikad to pitati. Jel? A pitao sam ga tako 5 puta, znači 5 puta 3.500.000. Uzimite. Znači, treba biti uporan. Nijedna planina nije dovoljno previsoka. Pa gledajte onaj film, kaj je bilo, 2010. ono, Temple Grandin, ona, jel? Koja je imala problema, oštećenje mozga je. Ona vam može pokazati odgovore na to pitanje. Dakle, sada, gospodo, ideja, Lidija, ima li ideja? Odlično. Vidite, lako, ja sam odredio, cilj imam, cap ta, ali onda mi se pojavile prepreke, strašno nešto, prepreka ovdje, kako ću gore doći? E pa ideja je ta, zamisao kako doći do cilja, zamisao kako preskočiti prepreke, kako ih zaobići, razumijete, to je ključno, znači kako doći do cilja, a to zna trener. Trener zna kako će preskakati prepreke. Dobra ideja je ono što nas izdvaja, koja nas čini posebnim. To je ono što nas čini posebnim. To je nešto, a šta je to nešto posebno kod trenera? Što te čini drugačijim? Način priprema, sustav igre, vođenja igre. I zbog toga je ideja intelektualno vlasništvo. Intelektualno, dobro, meni su, dobro, neki su rekli da su meni drugi vodili ekipu, ali nema veze, razumijete, znači ideja je intelektualno vlasništvo. Razumijete? Pa nije to da se kupuje kilu krumpira na tržnici. Razumijete? A
A živimo i u takvom vremenu gdje svi žele biti neki ti koji šefuju i ideje imaju, šta ja znam. Naravno da bez ideja ideja nema težinu, bez ljudi. Ljudi moraju biti. Radimo s ljudima, igrači su ljudi. S njima radimo. I oni, i njih treba uvjeriti da te slijede na tom putu. Put do vrha nikad nije lakan, nikad, dragi prijatelji, jer je pun prepreka, pun je problema i svakojakih izazova i iskušenja. Ali ideja koju imate, a ne smije biti bilo kakva, to mora biti velika. Ja uvijek govorim onom trolistu, malo ideja, najviše dvije, tri. Jasne ideje moraju biti svakome. Čak i onoj skladištaru, onoj čistačici. Svima mora biti jasno u klubu. U našem klubu svima mora biti jasno koja je naša ideja. Kako ćemo doći do gore. I predsjedniku, koji ništa razumije, njemu treba objasniti. Razumije? I njemu treba objasniti. I blagajniku, da redom plaća igrača. Svima treba to objasniti. I treće, ta ideja koju ja imam u mojoj glavi, koja je intelektualno vlasništvo, mora biti savršeno sprovedena. Savršeno. A znate što znači savršeno? Top. Ako hoćemo rezultat. Želimo li napredovati, ne smijemo ponavljati povijest. Nego moramo stvarati novu povijest. Novu povijest. Dakle, ideja je misao o tome kako doći do cilja, što napraviti, kako napraviti, kako rješavati problem na putu do uspjeha. Kako odabrati igrače, kako pripremati igrače, kakav sustav imati. To je sve ideja, to je u glavi trenera. Pa na primjer, vidite, i današnja obrana koju igra hrvatska rukometna reprezentacija, ne samo ona, i Zagreb, i mnoge druge ekipe, 5-1, pa nemojte misliti da je valjda obrana 5-1 nastala u birtiji. Da uz jedan gemišt da je nastala. Ona je rođena, ja sam je uveo i demonstrirao sa hrvatskom rukometnom reprezentacijom, oni su to pokazali 2004. u Ateni, a znate kada je rođena? U mojoj glavi. 1996. To znači prije 20 godina. Italijani su bili, ti dečki iz Italije, ti reprezentanti Italije, na koje sam jednako tako ponosan. Oni su iz jedne egzotične rukometne zemlje, gdje rukomet je zadnja rupa na svirali, gdje je nogomet, košarka, odbojka, regbi, bla bla bla, rukomet ništa. Koji su fantastično mi to brzo shvatili, brzo zarazumjeli. I postigli smo nakon 60 godina da su prvi put se plasirali na svjetsko prvenstvo. I mogu se pohvaliti da sam imao 10, onda od su lire, 10 miliona lira samo manje od Tanjevića, koji je 99. bio prvak Europe sa košarkašima, Italije. Zato što su konji u to znali cijeniti. Nije sam reći da sam tada primao 360 miliona. Samo zbog tog rezultata. I knjigu sam napisao koju su platili unaprijed 50 miliona lira. Kad sam dao rukopis. Ima gdje se poštuje rezultat. Nije samo biti pobjednik. Za mene su i ovi dečki koji su osvojili sada treće mjesto i onom utakmicom Poljskom. Isto za mene pobjednici. Veliki. Veli naravno našoj hrvatskoj rukometnoj reprezentaciji. I vodstvu njihovim igračima i tako dalje. To treba cijeniti. Ali rođena je prije 20 godina. I nikad, neka mi priče šta god hoće, nikad se na ovim prostorima Balkana ne bi igrala 5-1 zona. Igrao bi se 6-0, 3-2-1. Eventualno 5 plus 1, jedna kombinirana obrana.
a ovo mogu pričati što god hoće. A borio sam se za to. Da, da, mi ovi u Italiji mi nisu vjerovali da to možemo igrati. Ja sjećam Dominiković, kaže, ma nije trener ovo za nas ta igra, to ne možemo mi to igrati. I stalno su mi odbacivali to. Što je prirodno, novo, promjena. Hoću status quo, neću nešto nepoznato, neću nešto novo, neću to, odbijam to, moja podsvijest to odbija. Da, odbija. Pa sam švercao Gojuna. Gojun igrao zamet. To ne znaju, ja bi trebao knjigu napisati šta se događalo iza kulisa. To je bila najcijenjenija knjiga. Kad sam rekao Zagrebu da uzmemo Gojuna, pa ko je onaj zamet? Onaj što trče po petama, pa nema pojma taj, šta će taj? I onda da ih sa oproštenjem zajebem, onda sam rekao, Goloža, tvoje vrijeme da konačno nešto radiš. Ti ne možeš biti samo meni pomoćnik i telefonirati za telefona, nego možeš biti nešto raditi, a idi u Sisak. I ja nagovorio Gopca, ajde šalji ga u Sisak. I njemu, odmah u Gojuna, pripremi mi ga za trećega u obrani, igrat će mi u obrani 5-1, ja imam viziju, ideju da igram 5-1. Razumijete? I Gojun, eto. I je Fuchs opalili, koga su opalili? Smije se imali. E to je ta caka, razumiš? Prevarit ga. Kopljar, koji će imati na klinac u Medvedčaku te koplja? To je strvina neki. Hrabro, Kopljar, znao sam da će ostati bez Pere koji je bolestan već i umoran je od svega. Mora mijenjati sustav, igra na 5-1, čovjek 2 metra i 10. Jebi ga, nije isto. Čovjek 2 metra i 10 ili neki kikiriki, niski igrač. Meni do pupka. Nije to isto. To je razlika velika. Znači, imam Gojuna, imam Kopljara, imam Borja, imam Duleta. Pa, sa i Dumetraš skoro. S tim da Dule mogu igrati i Halfa i mogu igrati trednjeg, jel? Pa to je to. A daj da vidim tu obranu 5-1. Gdje je taj 5-1? Gdje je? Ajde. Da vidim. E, ovo je ekipa Italije koja je igrala prije 20 godina. Pogledajte njih kako igraju 5-1 zonu. Eliminirali smo Sloveniju, išli smo na svjetsko prvenstvo u Kumamoto. Slovenija sa igračima, neki Kiriki, Pungartnik, Šebec, kaj tamo igrao. Čak ovaj komentator nema pojma da mi igramo 5-1, govori da mi igramo 3-2-1 i da oni dobro napadaju. Najbolji, jedan od najboljih prednjih igrača u 5-1 koji sam ja trenirao, Fuzina Alessandro. Prošle godine osvojio prvenstvo Italije. Trener. Trener je veliki, onoliko koliko stavlja svojih nasljednika. Ali ja ih imam, cijeli Split je tu. Od Maraša, Šefa, od Babića, Pere, Balića. A dobro, samo šteta što u Splitu nema rukometa, ali to moraš potruditi se tamo. Ja to sam bio mlađi, puno mlađi čovjek nego sada. Vidite kako on igra gospodski pred njega, a čita igru. Šerbeca čita. Šerbeca nije bio baš glup igrač. Eliminirali su nas, nismo išli u Sidney. Viš kako ga navlači ovaj mali. Taj mali ima 1,60 m, 70 na halfovi. Znači možeš sa niskim ljudima isto igrati zonu. Ako imaju lateralnu brzinu brzo, brzu pokretljivost, lateralnu brzinu, kak ne može igrati? Može igrati i sve. Nisamo 5-1 i 3-1, dobro to znamo, ali može igrati i 5-1, vrlo dobro. A gledaj kako igraju. Bilo je na Kuramotusu njima, a njih analizirali da igrali smo duboku zonu i da najmanje isključenja smo imali. A viš kako se zatvaraju. Tu je bilo poluvreme 6-5. 6-5. Igra su u Sloveniji, ne igra su u Italiji, ovo se igra u Sloveniji. Znači, pokušam govoriti kako se razvijala 5-1. Kako sam se za nju morao boriti, u Italiji sam se morao za nju strašno boriti, jel? Evo, sad je u finalu mediteranskih igara sa Hrvatskom. To su isto drpili loptu, budući da nisu mogli pobijeti ovog dečka, su dali crveni karton. Samo zato što se bunio da je to dva ona mala Španjolca, što su sad delegati u Ligi prvaka i na tim velikim prvenstvima. Vidite, to je Perkovac. Vidjet ćete sad jednu poziciju kako ga igraš broj 2 vata na prolaz. On očekuje faul, on ga navuče. Vidjet ćete.
Evo ga, svoj srlja negdje, s loptom. Talijan koji ide kiki-riki rukomet, razumijete? Vidite, gledaj, kako njega. Pa ne možeš samo da tučeš igrača. Da, naravno, u Ligi prvaka, ko ovdje plati, više može tuć. I samo imaš dva brzance, pobjediš sve. Razumijete, tako se igra inače rukomet. Znate, ubij čovjeka i kontra gol. Ali za onu slabiju ekipu, to je isključenje, 2 minute i tako dalje. Evo, to je sada obrana 5-1 2004. Kad sam pokazao da možemo igrati i sa niskim špremom i sa visokim vorijem. Kao što sada, recimo, i Brato Šprema igra u Zagrebu, isto može igrati pred njega. Hoću vam reći jedno pitanje koje sam retoričko postavio za ovo. Znači, vidjeli ste Italiju 1996. Onda ste vidjeli ovo 2004. Pa ćete vidjeti Zagreb 2015. Pa ćete vidjeti Hrvatsku, Poljsku 2016. Znači, 4 različita vremena u 20 godina igraju istu obranu sa raznim modalitetima. Da li je agresivnija, manje agresivnija, više blokerska, to su varijacije na temu. Ovisi o strukturi igrača koje imate i koje trebate. O toj obrani je puno pisao jedno polu knjige, napisao Johansson i Konstantini, koji su rekli da je ovo savršenstvo na takve vrste zone igrati i da je to bio jedan od razloga opstrukcije igre prema protivniku, jeli, kako može se i ta obrana odigrati. Jer vi znate da je Atletico igrao dosta, da se transformirao dosta u 5+1 ili prostor čuvao, ne samo igrača, nego prostor, ne klasično, kod Duše Bajeva. Znači, i drugi su imali druge varijacije. A mi opak ostaje Hrvatska sa svojim pristupom, da on ostaje. On može malo varirati, čak se vidim sada malo i Dule povlači da bi ostavio Gojunu, da Gojun to izblokira ili da faulira, malo dubinu. Znači, sad je to varijacija na temu. Jako dobra predstava iz Zagreba u obrani 5-1, vrlo agresivna, vrlo dobra, gustoća dobra, u dubini i po širini se zadovoljava komponente. To mu je brat, jel tako, od ovoga, ako dobro vidim. Mali Šprem. Vidite. 5-1 je iznimno teško razbiti tako dobra, zato što zahtjeva iznimno taktičko znanje protivničke ekipe. Iznimno taktičko znanje. To snagatori ovaki koji su malo, nisu toliko taktički pismeni, vrlo teško to mogu razbijati, ako je naravno dobro odigrana. I znam da je ona isto osporavana puno puta, znam da su mi zabrali, ma koja ti ta zona bez veze, treba staviti 6-0, to je. E, to je ono tipično. Sve je bolje od nas. Naši ljudi ništa ne vrede, naši sistemi ništa ne vrede, nego se međusobno kolju, podvaljuju, dobro mi je rekao moj gazda u Makedoniji, kaže, Lino, nije vrijeme da se mi moramo boriti protiv agresivnih ljudi, lajavih ljudi koji viču na pozornici. Danas oni su na pozornici, ljudi koji malo razumiju su se povukli. To su neopasni ljudi. Opasni su ti lukavi ljudi. Protiv lukavih se morate boriti. Na svim poljima, i u rukometu i u životu. Ti su zajebani, lukavi. Znači, to je to vrijeme, jel? Evo, to je sad Poljska. To je 16. I to je lijepo vidjeti taj evo i predsjednicu i šta ja znam, sve živo. Dobro, to je dobro. Idemo dalje. Znači, za svoju ideju se treba boriti. Se treba boriti za svoju ideju. I kad drugi sumnjaju u tebe da si neznalica, da si truba, pa ti možeš biti lukav, na tome gradiš tvoju pobjedu. Previše lud, blesav. Razumiš? Ali, moj tata je rekao, on je bio polupismen čovjek. Jako polupismen. A nije bio glup čovjek. I što sam stari, više ga volim.
umro je 85. Jednom je samo, ja sam zabranjivo da dođe gledat utakmicu, kad sam još bio još više nadobuda nego što sam danas, mlad, sve sam htio da pobjedim i sa Novigradom koji ima 1000, tu možda tu je neki 1000 stanovnika, htio sam ići u prvu ligu. Ljudi, čovjek poludio za, u staroj Jugoslaviji, ali nismo ušli za jedan gol u drugu ligu. Ali što sam želio reći, nisam mu dozvoljavao da dođe gledati. Zašto? Zbog toga što bio sam preagresivan, na školi radio, naređivao djeci da moraju doći na utakmicu, to ne znam koji, koji građan nije došao na utakmicu. Ili jedinica iz hrvatskog jezika ili utakmicu gledaš. Ali mora doći mama, tata, baka, djed i tako dalje. Onda, profesor, evo, druži nastavnič, evo, tu je mama, tata, svi su dobro, dvojka sigurno, trojka nikako. Znaš, moraš doći još jednu utakmicu gledati. I tako je to išlo. A to je ono! Je ono, ona fora, ubijediti ne samo igrače i ljude i čistačice i kuharice i profesorice i doktorice. Doktor bi bio, znaju ovi neki doktor Onču, svaka mu čast, umro čovjek. Kad je došla pregleda zube, kad je došla kod njega, ova te mima isto umrla, ova njegova asistentica, nedavno jadna je ona, i drži ti glavu i otvoriš usta. I on kaže, au, koliko karijesa ima tu, to treba sve vaditi, sve to treba izvaditi. A kaže ova, pa dobro, dobro, bi mogla neka plomba da se tu stavi, da se možda to očisti. Kaže, čekajte, vi jeste članica rukometnog kluba Triko iz Novigrada? A ona kaže, nisam, a dobro, dobro, tu ćemo staviti jednu dobru željeznu plombu. Ako ova je, kaže, da, ja sam članica, evo, tu imam, jer sve ćete znali napamit svaku, kaže, e, dobro, da bi mogli malo porculana staviti, a, to bi trebalo malo, znate kako malo. E to, sve, to je sve dio igre, razumijete? Tako smo dolazili do i para i tako, šta ja znam kako je. On, tata moj, nije smio dolaziti da ne vidi kako se ja bezobrazno ponašam. Ja i po sucima, jučer sudili su mi suci, mi popušili, izgubili, jel? Ali, ekipa moja jadna, igraju za 500 eura. Ali je, ove strance, ove evropski model igrača, a imaju najbolje uvjete na svijetu. Imaju dvije dvorane, čujte, znate kako? Da ti pamet stane, koji su bili tamo iz Zagreba. I čuj, nikako da gol zabiju, Cindrić, tamo Karačić, znaš ono, ipak malo pratimo to, ima visoke dečke. I stalno su u probijanju, stalno ono kad ide Karačić u probijanje, onda to usput pošalje 2-3 metra u prostor. Ljubiš, i nikako gol da zabiju. I počeli krasti, razumijete? I ja sada, normalno moram, ne mogu izdržati to, a oni su bolji od nas, da se ne zaluđujem. Ali jebi ga, ja kad igram, hoću pobijediti, mene ništa ne interesira. Posleda, ja dovem ovo, znači se kaže, slušaj ti mali, ti si ja miš od sudaca. Ti se dodvoravaš bogatom da bi ovu svoju djecu makedonsku krao. Pa šta je to? Pa je to što s neki? Pa to je katastrofa. Razumiješ? I prijeti mi on, sve meni kartone, šta ja znam, ništa toga. Ali mi je tata rekao, pazi Lino, ti možeš voditi ljude, to sam vidio. Pazi, čovjek polupismen. Ali znaš šta? Da bi ti mogao voditi ljude, moraš biti ispred, moraš stalno se usavršavati jer ćeš imati puno oponenata i puno onih koji će ti htjeti sjeći noge, razumiš ono, čim malo više znaš, režimo noge da ne vidio šta se događa iza brda. Tako da, što sam stariji i više volim svog oca, kužio je sve, jako je bio hladan, čovjek nikad nije vikao, ali mislim da je znao malo više od mene. Eto, to, znači nije sve u školi, diplom, bez kompetentnosti, to vam šipak vredi, ništa ne vredi. To je ideja. Idemo dalje, idemo na odabir, idemo na selekciju. Kaže Roosevelt, i najduže putovanje počinje s prvim korakom. I najduže putovanje počinje s prvim korakom. Ako je on pogrešan, ako je on dobar, o tome ovisi naš uspjeh u karijeri, naša trenerska sadašnjost i budućnost, naša trenerska sudbina, o tom prvom koraku, a to je selekcija ili odabir. To vam je ključno. Da, odabir, selekcija je najvažniji korak u trenerskoj karijeri. Najvažniji. Koliko sam samo pogrešaka napravio u svojoj karijeri u selekciji igrača. Da nisam griješio, danas ne bi znao to cijeniti, dragi moji prijatelji, treneri.
ne bi to znao cijeniti, a to je tako važno. Međutim, ono što je, kako? A nikome ne piše na čelu da li on pametan ili nije pametan, da li čovjek, nije čovjek, to, da li je dobar ili loš. To moraš malo i procijeniti, mada postoje, o tome ćemo govoriti, razni ti testovi koji mogu dati jedno, i psihodijagnostika, sociometrijski testovi, crte ličnosti itd., da ne govorim sa to, naravno da mogu. Ali ono što ja želim reći, negativna selekcija, pa to je katastrofa. Čak sam slušao jednog političara koji je kandidirao za predsjednika države, koji je rekao da za njega negativna selekcija je krivično djelo i po našim nekim pravilima trebao bi završiti u Remetinac. I odabrati pogrešnog čovjeka za toliko jedan važan posao, pa kud ćeš većeg zla? Pa i nek ukrade. Ali, nadoknadit ćemo nekako. Ali ako je negativna selekcija, ako je pogrešan čovjek na pogrešnom mjestu, pa zato smo izmislili, imamo jednog čovjeka da ti daje formulare, imamo drugog čovjeka da udara pečat, treći da stavi u buštu i toliko imamo administracije nabujale da ljudima ne znaju objasniti da milion ljudi u realnom sektoru ne može zaposliti armiju mirovljenika, branitelja i činovnika. Pa to bi drugim svakome jasno. Ne može se. Ali odabrati pogrešnog čovjeka, to negativna selekcija, pa kako vi možete pobjeđivati? Pa kad će vas izdati u najvažnijem trenutku? Kad ne može ništa napraviti čovjek? Jako je važno. Ja znam da veliki klubovi imaju veću šansu da odaberu, imaju više para, mogu kupiti, prate, imaju skaute, bla bla bla, postoji sva ta stvar, ali ne možete nigdje stići sa pogrešnim ljudima. Koliko sam ja razočarenja doživio u mojoj karijeri, 40 godina rada. Jer šta je trenerski posao? Malo zadovoljstva, a puno razočarenja. Puno. Na to morate biti svjesni da je to. Zato pazite kod toga da ne pogrešite u toj selekciji, što je iznimno, iznimno važno. I to treba educirati trenere, u tome stalno govoriti. I to je veliki deficit i limit jedne države koja ima, i što se može od nje očekivati ako ima negativnu selekciju ljudi na bilo kojem poslu, u policiji, gospodarstvu, znanosti, rekao sam, obrazovanju, bla bla. To nikako. Jer vidite, postoji jedna izreka. Magarcu, možete davati sate i sate škole pjevanja, ali on će uvijek samo njakati. Džabe vam je to. Razumijete što želim reći? Ljudi sa kojima radimo, pa tako i igrači, su glavni razlog, ključ naših uspjeha i naših neuspjeha. I tako, da sam sretan da sam tih 2002. imao dobru selekciju igrača i da su, zahvaljujući njima prije svega, i bit ću im zahvalan kroz cijeli moj život za sve lijepe trenutke koje su mi podarili, ne samo uspjehe, nego bilo je veliko zadovoljstvo, bez obzira što je bilo jako temperamentno, bilo je ono, kao se kaže, živjeli smo život, razumijete, gdje je bilo povišenih tonova i ovakvih svađa, ne svađa, ali što je život? Pa to je život. U idili pamet nije budna. Pamet nije budna u idili, nikada. Najviše stvari, velike stvari u životu su se dogodile u teškim trenenima. Kad se jača karakter? U teškim trenucima. Pa ne jača se vada karakter kad nam je lijepo. Nikako. Dakle, trebaju se bolesni izolirati da bi se zdravi sačuvali. Dakle, usmjerimo pažnju na igrače koji imaju borbeni stav prema životu. Taj borbeni stav je poglavito nestao kod tih igrača naših, kod mladih intelektualaca i kod ljudi od znanja. Nestalo je. Zašto? Zašto je? I prevladao je taj konformizam. Konformizam. Ljudi nemaju ljudi danas moralnu hrabrost da kažu ne svemu onome da od mog sustava vrijednosti koji su mi sadili moji roditelji. Zgubili su osobnost. Pa je naš parlamentarni sustav
mi nismo još zreli za da čovjek misli svojom glavom, nego moramo razmišljati partijski. Znači, mi nemamo osobnost. Osobnost znači bez bojazni o posljedicama imam sposobnost i snagu da se odredim između dobra i zla. Čovjek je uvijek u etičkoj dvojbi. Da li da radi jedan posao zato što će rasti sukladno svojoj savjesti, da može stati pred svojom djecom uspravno, ili će, gdje sam rekao na televiziji negdje, da on kaže ja uspravno živim, da kad se ujutro brije, da se ne posjeće, to sam negdje bio rekao. Ali želim reći da ili ću raditi s koristoljublja. I šta što mi odgovara? Ta etička dvojba, sve, mene, vas, sve, proždire nas. Etička dvojba. Razumijete? Da li raditi po svojoj savjesti ili iskoristiti? Ili zato što moram? Što moram? Razumijete? Zaista život nosi danas, kad gledam da to imate borbene igrače, igrače koji se ne predaju, koji ne odustaju, a zaista se danas u vrhunskom sportu, u rukometu, nalazimo uvijek pred jednim pitanjem. Fight or flight? I borit se i bježi. Poglavito, dragi prijatelji, treba se čuvati ljenčina. Ljenčine su takva opasnost da nema jačih. Ljenčine su ljudi bez karaktera i jedino je stalo do imidža, a ne integriteta. Oni žele živjeti život bez odgovornosti. Nema bez odgovornosti. Sloboda da, ali odgovornost. Demokracija da, ali odgovornost. I u sportu. Pa nerijetko je, i vi ćete složiti se sa mnom, nekad je važniji karakter nego talent. Nekad. Bude dobro da ima jedno i drugo. Ne ocjenjujte nikada igrača kada vas gleda u lice. Vi kada vam okrene leđa i kada vidite kako radi, kako trenira. Tad ga ocjenjujte. Inače će vam takve lijepe predstave o sebi reći da ćete čak i možda nasjesti. A kukavice, joj, nemojte njih. Oni imaju takav zid ispred sebe. Ima jedan igrač iz Zagreba. Ne u Zagrebu, nego bio drugome, bio sa mnom. Čujte, ja bio, imao gazdu, isto pun para je bio. Mi stojimo prvi na tablici i on me zove u firmu njegovu tvornicu. A čerka mu je neka, bila Jessica, znaju o čemu govorim. I, ali ona je isplaćivala igrača. Kad si vidio torbicu od za prvog mjesta, znao sam da ona, pare su tu, jel? I zove i Jessica tamo i on kaže, Lino, ovog igrača mi ćemo. Bože, nemoj, u Hrvatskoj će mi reći da naše ljude tjeram, da sam ovo, ono, nemoj, molim te, njega, ovo, do. Kaže, šta je Lino, čemu je problem? Pa ima ugovor veliki, 200.000, ono, ma isplatit ću ga ja odmah, kupit ću ti još boljeg od njega. Kaže, zašto ga? Pa zato što ti nije lojalan, ogovarate u kafiću, govori da si ga ubio treninzima, govori da kad pogreši tri puta odmah ga vadiš van, razumiš? Znači na sva zvona, a ona imala dečka u klubu i to slušala. I odmah tati je referirala, tata odmah zove, kaže nikako. To je pravilo na Siciliji, tamo, ili metak ili gotovci. Ja ti dam sve, 200.000, te hranim, a ti mi rovariš. A prvi bez poraza. Razumijete? Posle mi se ispričao, ipak sam ga zadržao do kraja prvenstva, da ne bi opet hvala da ti rekli, neko je podjerao kući. Razumijete? Ali to vam je tako. Znači, ne grešiti u tim stvarima. Nikako. Kako, i tu bi trebalo primijenjati onu latinsku izru. Acta, acta, non verba. Fakti, fakti mi pokaže, nemoj mi pričati, svi pričamo veliko, svi smo, a daj mi pokazati da vidim CV, da vidim šta si napravio, od kad si postao, kad nisi. Ja sam 20 godina u tom Umagu, to znaju, i u Novigradu, ja sam 20 godina radio badava. Nisam dobio nijednu kunu 20 godina. 20 godina, moja žena, frizerka, morao sam krasti ono kako ima dnevni inkaso, da nosim klubu. I kad sam se odlučio da idem u profesionalne vode, onda su mi poslali telegram, ako sutra ne vratim sve stvari, da će me prijaviti policiji. Razumijete? To vam je hvala trema. Zato je to puno razočarenja, malo zadovoljstva.
Dakako da moramo prepoznati igrače sa kognitivnim, mentalnim sposobnostima, sposobnost memoriranja informacija, brzina anticipacije, brzina percepcije, dakle prostora i vremena, vizualnog i verbalnog razumijevanja, kognitivnih osobina, crte ličnosti, bla bla, da vam ne govorim, što je vrlo važno. I naravno, da li u tom igraču ima dovoljno posvećenosti, da li ima dovoljno strasti, dovoljno entuzijazma, da li taj igrač kojega ja odaberem je spreman da se odrekne svojih užitaka i udobnosti u interesu tima, ili on pjeva svoje. Razumijete, to je. Moramo i tražiti igrače koji imaju empatiju i socijalnu inteligenciju. I tako dalje, tako dalje. Idemo dalje. Tim. Iza svakog uspješnog projekta je odličan tim. Današnje vrijeme u svijetu imamo puno, puno pojedinaca, ali sve less and less, sve manje, manje timova. I stvarno bi trebali ovi veliki znalci u Međunarodnom olimpijskom komitetu izmisliti ne samo Hall of Fame za pojedince. A šta je sa timovima? Što je sa timovima? Za mene, pa svako ima pravo da kaže svoje mišljenje, tim 20. stoljeća je hokejska reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država, koja je, znate, ono veliku pobjedu protiv ruske komande sa srednjoškolcima, praktički sa 21 godinom, tukli u Lake Placidu, 80. godine, pobjedili ono famoznu finalu olimpijskih igara, sovjetsku zbornaju, a tim 21. stoljeća je naša hrvatska rukometna reprezentacija 2003. 2004. koja je zadnja u Europi. Mogu Hrvati pričati što god hoće, koja je zadnja u Europi. Možemo sad pričati šta hoće, gdje su, evo tu su i novinari i njih poštujem, bez obzira što sam s njima i polemizirao, koji su pisali, evo tu i Mrba, da naša reprezentacija 2002. ne bi pobjedila, da je nas pod sebe imala afrikačko, ovaj crnačko pleme, ni njih ne bi mogla pobjediti. To igrači koji apsolutno u rukometu pojma nemaju, nemaju blage veze, neodgojeni, tuku se jedan, tuku trenera, viču, svašta rade, psuju, svašta bilo. Ti dečki su, i nisu baš jako školovani bili, što se tiče stupnja školovanja, oni su 2003. i 2006. bili četvrte svjetski prvaci, 2000. olimpijski pobjednici, i to u godini 6 mjeseca. Recite mi jedan tim u nogometu, košarci, odbojci, bezbolu, ne znam koji, da je zadnji u Europi i za godinu i 6 mjeseci postali svjetski i olimpijski pobjednici u pradomovini olimpijskih igara, u domovini demokracije, gdje je rođena demokracija, centru zapadnog svijeta, maslinova grana na grani, na glavi. Pa ljudi moji, pa ima jače nešto uopće, postoji nešto jače? Pa nema! Pa nema! Pokaži mi tu reprezentaciju koja je za mene najveći tim 21. stoljeća. Pokaži to. Idemo. Glasnije stavi glas. Glasnije, čujem. Vidiš kako ti je tehnika vaša. Da ovako ja vodim momčad, odem općinsku ligu. Thank you.
Može zvuči bahato, ali na trutki su se doista poigravali s protivnicima, ovome su postizali neviđenom aponšom i imaginacijom. Nisi poznat, osim pobjeda, protivnici će se sami prepoznati, čak i oni kojima se činilo da ih mogu svladati. Otvrdili su reputaciju, a samo najveći mi vidimo naslove. Olimpijska kruna mu je blizi svjetskog finala. Za sva vremena, priča o rakete. Ovo je najveća generacija rukometaša svih vremena okupljena u jednom momčadu. Vodit ću je da uvijek ulice na vrh, a vrh vrhova je zlatna olimpijska igra. Stručnjaci, igrači, ovu zadnju sekvencu gledajte. Neka vas to prati u Riju, to zajedništvo, to je poruka moja, tako treba biti. Ovdje su važne tri stvari. Prvo, gdje je Ivano, nema ga tu. Ali lijepo je izgledao kad nije imao dugu kosu, ljepše je izgledao, jel da je malo ljepše. Ali regle ovo, ali onaj me gurno Kerman me gurno dole, je? A i ovo je nogom udario i Kaleba, jel? Ali nije u tome što se dignut se, a ja se digao, a on ne znam da je, a ja sam se digao, to je bitno da shvatite. Dakle, oni su, mogu pisati, pazite šta ja vidim u Hrvatskoj, pazite ovo, malo sa distance kad sam. Pazite vi koja je to drskost, evo tu ovi dečki mladi koji će nositi isto ovo i vi ćete biti njihovi nastavi. Mi smo velesila, rukometna. Velesila rukometna, najveći tim 21. stoljeća, na sajtu i portalima, mi znate gdje se vodimo, ostali sportovi. Znači, nogomet, košarka, dva. Pa kako ćemo mi, dečki, pa kako ćemo mi u gospodarstvu napredovati? Kako ćete imati veće plaće? A mi smo ostali sportovi. Znači, pikado, bočanje i tako. To je to. Znači. Ali mi nemamo u našoj rukometnoj udruzi, mi smo bili nesretnici smo, ovi dečki su isto nesretnici, mi nemamo ljude koji nas vode. Koji mogu doći pred televiziju i reći suvisle pet rečenica. I da im sa oproštenje jebe majku svima, razumijete? To trebamo, mi to nemamo. To je tragedija rukometa. Za razliku od košarke, nogometa, bla bla. To je katastrofa. Dakle, kad su pitali Jokovića, vaterpoliste u Londonu 2012. godine i čestitali mu zlatu i rekli razloge, on kaže, gledajte ovaj rečenica, zlato nisam osvojio sa suigračima, već sa prijateljima. Može se bez nekoga, ali bez zajedništva nikako. Tim je nešto strašno. Pa jedan broj jedan je premalen broj da bi ja uopće vodio brigu o njemu previše. Nikome ne može uvjeriti da imam veliki talenat sa još 15 igrača zajedno. Može mnogo više napraviti nego jedan ko pojedinac. Mora biti svakome jasno. Znači, to trebamo njegovati. Njegovati zajedništvo. Trebaju uživati igrači u timskoj disciplini. I još da vam kažem kod toga, vi možete doduše trenirati najboljim treningom. Najbolji trening možete vi koncipirati. Ali, ja vas uvjeravam, ako vam je ekipa mentalno slaba, ako vam je ekipa karakterno slaba, ako nije spremna se žrtvovati za zajednički cilj i odreći se svojih užitaka i udobnosti, ako nije spremna poštivati taktičku disciplinu, ako nije spremna preuzeti na sebi, dato sebi i drugima, uzalud vam svaki trener. Možete biti majstori i vi nećete ništa postići. Prema tome, timu treba dati, ja moram malo skakati, vrijeme me ubija, a ja bih vam toliko toga htio reći, ali život je takav. Možda ako budem zdrav, bih htio još samo jedan put doći ovdje, ako budem mimo zdravlja, da vam praktički pokažem kako ja vidim trening danas. Kako bi ja trenirao, ja eksperimentiram i dan danas. I ovi Makedonci ne znaju da su mi eksperiment zapravo. I na njima vježbam.
ono, djeco, što morate zapamtiti. Svaki igrač koji nosi dres svoje domovine je Hrvatska. Da. Reprezentacija je država Hrvatska. To bi trebalo reći ovima medijima, ne znam kome. Reprezentacija je država Hrvatska. Ona promovira cijeli narod hrvatski, i bogate i siromašne, velike i male, i invalide, i branitelje, i poštene ljude, i ne znam, i nepoštene, sve živo, sve to Hrvatska. I nositi hrvatski dres na taj način kako nosi sadašnja reprezentacija od 2003. do 16. 13 godina nas mora činiti ponosnim, ponosnim da imamo takvu hrvatsku rukometnu reprezentaciju. I sve vas mora to biti. Dakle, ali vrlo je bitno da shvatimo da moramo razvijati u timu, to je vrlo bitno, kompetenciju, a nikako doći do toga da razvijemo kompeticiju. Kompeticija je opasna zato što je, ima tezu da je bitno da sam ja najbolji, a za druga me uopće ne interesira. To nije tim, to nije kvaliteta tima. Mora biti podređen timu. Samo afirmacijom modela kooperacije uspjeh pojedinca se doživljava kao uspjeh tima, nikako drugačije. Mora biti u timu međuzavisnost, moramo jedan drugome ovisiti, a ne da svako igra svoju igru. Idemo dalje, da ne gubim vrijeme. Sustav. Sustav, ima sustav, Lidija? Polazište igre ili manifestacija organizacije igre jednog tima. Te zasluge za sustav, ali i odgovornost ne možemo pripisati nikom drugom nego treneru i igračima. Zbog toga s pravom se kaže da je glavni trener i igrači prvi subjekt sustava. Bez njih se ništa ne može. Oko njega, dakle oko trenera se sve vrti. On je prvi čovjek sustava, a ne neki menadžer, neki ovoga. I to je ono na početku što sam rekao, da moramo afirmirati, reafirmirati ulogu trenera na svim razinama. Na svim razinama. Razumijete? On radi kao životinja cijeli dan, a plodove, odnosno masti uzimaju ovi drugi, jel? Koji su maste. Jel? To nije u redu. Dakle, kad govorimo o sustavu, uvijek razmišljamo o poziciji i tranziciji, o dva bazna stanja. Poziciji, pozicijski napad, pozicijska obrana, jel tako? I tranziciju. Znači, vraćanje, polu kontra, brzi centar, kontra i tako dalje. To su iznimno važna i naravno da svaki sustav ima svoju koncepciju u odnosu na strukturu ekipe i tako dalje. Danas su u svijetu poznata samo dva sustava, ball control prvi sustav, da se igra kontrolira, da je brlajka, velika vojnička disciplina u igri, naravno sa tranzicijom najkraćim putem do gola, jedna da dodavanja, ili run and gun, znači dinamika velika, kontrolira se ne igra, nego tempo se kontrolira od prve do 60. minute. Razumijete? E sada, naravno, postoji, naravno da budućnost rukometa po meni ipak u atraktivnosti daje veća dinamika, veći intenzitet, recimo, kako se kaže, tajna uspjeha, taktika plus intenzitet, to je strašna stvar, to je budućnost, ali ću vam opet reći, evo, finale Europskog prvenstva u Krakovu, jedna kontra, samo Tomasova, nema kontre. Znači, igra se jako disciplinirano kad se odlučuje o glavi, nema 13 golova iz kontre, to je jedno kad se ekipa raspadne. Inače, u finalima jako malo kontra ćete vidjeti, jako malo, jer se drži do velikog rezultata, moraš jako paziti, nije ovo što smo rasturačeno udarili Poljskoj, što je naravno nešto drugo, što nije pravilo. Idemo dalje. Moram skakati jer vidim da sam već prebašio. Idemo na pripremu. To je po meni jako važna tema i samo bi tu da me to malo pratite i to je bilo to. Toliko bi vam puno htio reći, a vidim tu puno trenera i vjerujem u trenere, i ne znam šta vam kažem. Mislim da kod koncipiranja priprema i za prvenstvo i za veliko natjecanje prije svega morate pripremiti sebe. Pa onda stručni stožer, a onda ekipu. Prvo sebe morate raščistiti. Koja je to vaša ideja igre, koja je vaša vizija igre, onda tek na njih. Moramo uvijek raditi ono što drugi treneri manje obraćaju pažnje, na one segmente, a čini opipljivu razliku. Velika natjecanja morate ići sa kreativnošću, morate ići sa nekim inovativnošću, na detalje, život je detalj, igra je detalja, svi znaju igra 3-2-1, ali kako riješiti dva pivota, pitanje je sad,
Kako efikasno riješiti? Kako riješiti dva pivota protiv obrane 5-1? Kako riješiti pitanje 5+1? Kako riješiti pitanje 4+2? Kako? U tome je tajna. Svi mi to radimo, ali ko kvalitetno to radi? To je bitno. Kao i način priprema. Želim reći da svaka priprema za narednu sezonu u svom planu i programu trenutnog procesa mora postojati evolucijski pomak. Evolucijski pomak mora biti. Nema uvijek ništa novo, nešto. Evolucija je u svemu danas potrebna. I to je neminovnost, pa tako je u rukometu. Znači, bez promjena nema evolucijskog pomaka. Evo, na primjer, eksperimentalni psiholozi, kognitivni neuroznanstvenici, evolucijski biolozi su rekli da način, tradicionalni način treniranja, mislim na metodsko-didaktički pristup, tradicionalni način, i to pričao sam jednom prvom profesoru šta se dogodilo s mojim unukom koji je to detektirao. I naravno, s takvim tradicionalnim metodom mi smo razvijali kroz desetljeća mnogo kvalitetnih sportaša i timova. Ali danas, u ovo vrijeme evolucije, u ovo vrijeme informatike, u ovom vremenu spoznaje koja djeca već od malena imaju. Moj jedan najmlađi unuk ima 2 godine, on meni bolje radi sa mobitelom nego ja. Sve zna, sve igrice, sve zna dobaciti. Znači, je besmislica raditi. Mora se mijenjati sustav, metodika. Mora se mijenjati. Danas još uvijek djeca nose 20 kila u školi knjiga. A gledajte Izrael, gledajte Indiju, gledajte Kinu i gledajte Singapur, gledajte, pa Izrael, oni ulaze u razred, profesor, oni uopće ne znaju što će govoriti, nego on uđe u razred, daje okvirni program jedne ideje i djeca sada sami, on samo poslije analizira zajedno s njima. Danas je sam drugi pristup. Danas je tako trening u procesu, nema više. Uzmite, danas mora se pronaći jedan sasvim novi sustav treniranja i sa djecom i sa, i sa odraslima. Naravno da je uvijek ona vječna tema ganjati rezultat ili proizvoditi igrače. To je, znam da je uvijek. Ali ja mislim da treba jedno i drugo pratiti. Ali važno, opet govorim, ja se zadržavam na trenerima, učiteljima, pedagozima koji poučavaju djecu vještinama igre i razumijevanju igre i trenere natjecatelje koji koriste potencijal djeca, igrača da bi postigli rezultat. To su dvije različite vrste trenera. A nama nedostaje u Hrvatskoj trenera učitelja, koji poučavaju dobro. Svi hoće biti treneri natjecatelji jer se tamo dijeli para da dođu i jadi, da se bore za život, da dobiju koji honorar, ako ga dobiju. Razumijete? Nama nedostaje trenera učitelja, pedagoga. To je vrlo bitno. I tu smo, a mnogi njih smo potjerali. Potjerali smo te trenere. Potjerali smo ih. Sramota je to. I onda postavljam pitanje, zašto ne bismo mi sa djecom od 6 godina, pa sa 6-7 godina, pa znate onaj Ranko, kako se zove, što je proučavao inteligenciju djecu iz Novog Sada, gdje se 25 zemalja Europske unije radi po tom konceptu. Čak imamo u Zagrebu jedan vrtić radi po tom konceptu. Djeca sa 6-7 godina imaju najveći razvoj neurona. A zašto ne bismo mi počeli sa 6 godina kao na Islandu? 400.000 stanovnika imaju, Bundesliga puno igrača, sad su opet drugi, treći su bili na juniorskom prvenstvu. Pa ljudi moji, mi to moramo. Moramo prije početi s djecom. 8 i 9, 10 godina dokazano da su najveći razvoj kognitivnih sposobnosti, percepcije, anticipacije, pažnje. Zubir, zašto? Zašto ne onda već početi raditi? Zašto to ne? Mora biti sustav, što kaže Aleksandar Nikolić, veliki metodičar koji je umro, košarkaš. Radionica i igraonica. To je sustav koji trebamo. A ne oni tradicionalno dodaš ti meni, ja tebi, loptu ti meni, ovo. Pa to je dosadno. Moj unuk je zato napustio rukomet. I to mi je rekao, a ja ste ko argumenti, da je odgovorio. On mi je rekao, znaš šta, Lino, da ti kažem ono, ovako. Ja imam ovdje loptu, onda Mario je sudno, ja tamo kod je Lidija, on meni, ja meni. A meni trener iznad cijelo vrijeme viče. Gore lakat, otvori ruku, otvori. I to cijeli trening. A djeca osjećaju da se igraju. Razumijete? Mi moramo mijenjati koncept, sustav, metodike. I to mora se držati predavanja, pokazivati. Ja sam jedan eksperiment napravio na Mavrovu tamo, skupio sam sve prostore 25 škola koje mi kontroliramo u Makedoniji i pokazujem kako ja bi trenirao s djecom od 6 do 9 godina, 9 do 12 godina. I svi bili oduševljeni. Ali bilo sve igraonica, radionica. Da sam isto razvio te njihove ogromne mogućnosti i to treba raditi. Ja, dakle, držim da nismo iskoristili potencijal djece od 6 do 14 godina. I ko bude tu
A to nije samo mini handbal, to nije samo handbal street i bla bla, nego danas treba pronaći nove metodsko-didačke forme. U tome je caka, što kaže Nikolić, profesor. U tome je stvar. A sad vas pitam, kako je to da u Engleskoj, u Velikoj Britaniji mogu djeca sa 6 godina u školi u prvom razredu pisati internetske programe, kreativno sraditi dizajn i tehnologiju, baviti se kritičkom analizom utjecaja čovjeka na klimatske promjene, a ne mogu upoznavati se sa 6 godina da igraju, da sa vještinama, kroz igru, radionicu. Zašto to ne bi radili? Mi prekasno. Djeca po meni sa 12-13 godina, ne u smislu snage, ali moraju rukomet znati odlično igrati. Da. Viđa, trčim. Znači, trebamo raditi na taj način da dobit ćemo brže sazrijevanje djece iz kadeta u juniorsku kategoriju, iz juniorske kategorije u seniorsku kategoriju, ako bi to upotrebljavili. I još nešto, vrlo bitno je da se profesori, treneri odreknu dio moći i preraspodijele na igrače. Zato što igrač više nije vrijeme naredbodavca izvršitelja, mučitelja i mučenika. Danas je trener i ovaj igrač, ja i on smo ravnopravni. Mi smo subjekt jedan i drugi. Mi moramo zajedno surađivati da on postane vrhunski igrač. Znači ja s njima moram razgovarati, pazi mali, to, on, da, šta ti misliš? Razliku njega kreativno mišljenje da on vodi glavnu riječ, a ja samo dam okvir. Zumete, ne da ja blebećem sve vrijeme, to je greška, to sam bio ja isto godinama radio pogreške. Ne, druga su vremena, drugče trebamo iskoristiti potencijal djece u svakom trenutku. Ne razvijati kompeticiju, razvijati kompetentnost, međuzavisnost igrača, tada će ekipa prihvatiti igrača koji je vrhunski i doživljavat će ga kao zajednički uspjeh cijelog tima, ne njega kao pojedinca. Naravno da mora imati sposobnost empatije, socijalne inteligencije da bi funkcionirao jedan tim, jer bez toga ne može da ništa. Danas trener mora postati medijatar, a ne da on se nameće. Znači tome, da imam malo vremena, malo više, jer me Lidija stalno gura kod da idem u kontru, tako da brzo to završim, da ne previše pričam, ali u svakom slučaju vodi se borba za prednost. Prije svega vidim u borbi, kažu šta je rukomet. Rukomet mora, rukometaši moraju u svakom trenutku i na svakom dijelu terena napraviti brz i eksplozivan prvi korak. Da pročitaju namjeru protivnika, da brzo reagiraju, te da brže od protivnika izvrše pokret, kretanje, zaustavljanje u bilo kojem pravcu. Jednostavno to je borba za prednost u svakom trenutku i na svakom dijelu terena. Naravno da temeljna centar svih trenera je brzina u svim pravcima, pokreta, kretanja, mišljenja, rasuđivanja i tako dalje. Ali moramo znati da brzina ovisi 70% kognitivnim sposobnostima, a samo 30% motoričkim sposobnostima. Znači, ne možemo zapostaviti, mi imamo danas sve više imamo kondicijskih trenera, sve više, jer i oni isto gledaju da zarade koju paru, a sve manje imamo glavu učitelja i igrača, da, jer danas izgleda da je u modi samo imati dobro tetovažu, dobar taj struk, dobru fizikaliju i bit će igrač. Ne, možeš ti biti spreman kako god hoćeš. To ne može amortizirati tvoje taktičko-tehničko neznanje. To nikada nemojte smutiti iz uma. Znači, trebamo više učitelja koji će trenirati lopto učitelja i glavu učitelja. Jer dobri treneri vrlo dobro znaju da treba vježbati od vrata prema dole. To je dobro, a su dobri. Ali top treneri znaju da treba malo više od vrata prema gore. E, to je razlika. E, znači, i glava i mišić, znači, treba potencijal tijela razvijati, ali uporedo s tim i glavu. Tada, to je kondicijska priprema. I zato se moraju i oni koji su majstori u tome, jer pazite, nemojte podcjenjujem kondicijsku pripremu, to je iznimno važno, ali bez glave ništa ne znači. Prema moramo naći jedan sinergiju povezanosti glave i mišića, to je važno. I 21. stoljeće je proglašeno stoljećom uma. Pa i Domazet Lošo je rekao, naš genetičar, fonetičar, da, treba generirati djecu brzog uma, a to su posebno južnjaci, zato sam ih puno uzeo iz juga. Jer u Splitu je teško odrastati. Ljudi po noći razmišljaju kako će zajebati dugo na drugi dan. Razumiješ? Znači, to je ta fora. Naprimjer, i Balić Ivano, Ivano je nerijetko iskakao iz uloge u timu i radio stvari na svoj račun. Ali gledajte, ali je zbog toga nerijetko bio i prevaga.
Razumijete, znači trebate dozvoliti, ako našli tako tipa igrača, da on i kreativno, i inovativno igra, a opet u dobrobit cijelog tima, a on je to radio. I zbog toga je veliki igrač i priznajem ga. Moramo, i vidi se da je sve više, pratim i kadetska prvenstva, i ovo, pazite ovo, Panca je rekao, mali, jako simpatičan, drag dečko i odličan trener, ali jedna njegova reč, Luka Panca je rekao u oči Evropskog prvenstva kadeta u Hrvatskoj 2016. godine, je rekao da moramo se paziti Šveđana koji su iznimno tehničko-taktički pripremljeni i tranzicije. Pa ko je izmislio tehniku nego mi na ovim prostorima? Pa šta smo došli u trenutku da u Rovinju oni više nauče tehniku nego mi cijelu godinu u našoj Hrvatskoj? Pa to su, recimo, grčki treneri rekli za košarku. Neka su učili od nas. Tehniku sad vide, kaže, mi sad bolji smo tehnici nego vi, Balkanci, koji ste nekad nam izmislili košarku na ovim prostorima Europe. Znači, moramo raditi tehniku i taktiku uporedo. Jer čovjek, igrač bez tehnike ne može provesti nijednu taktičku zamisao, ne može uživati u igri, a ne može ni uživati one koji ga gleda. Znači, tehnika je top. Tehnika je za cijeli život, taktika za jedan dan. To nikada ne smijete zaboraviti. Idem prema kraju i ja govorim, zato skasnim strašno, iznimno kognitivnim sposobnostima najviše cijenim ovoga anticipaciju i percepciju. To je meni jako važno. Također bi morao iskoristiti prisku, ne znam kako je tu gospodin Srhoj, doktor, koji je, mislim, 2001. i 2002. govorio to je vrlo bitno, o zaletima, da nemamo kulturu zaleta, za obitku kretanja, nemamo dubinu, pa ne znam ako je tu, 2,5 koraka manje imamo od ostalih. To je fantastičan bio članak što ste napravili. Kao što je isto velika bila stvar i dobra je to stvar što je pokušao nakon Trninića Dizdara u košarci 2000. i 2004. je napisao doktor Milanović, naš doktor Vuleta, o procjeni stvarne vrijednosti igrača u rukometu na osnovu onih kriterija obrana napad, a ja sam, i rekli su do što nije bila sretna ta knjiga, ali dobro su rekli da je možda nedostao stručnjaci visokog razine da se dogovore oko kriterija. Ja sam recimo izračunao 26 kriterija, 19 plus 17. Tako da bi to volio isto obrađivati to. To je vrlo važna stvar jer mi moramo raditi na tome jer to je iznimno važno. Kad govorimo o strukturi igre, to, kad govorimo o obrani i napadu, to govorimo o baznom stanju pozicijskom, iznimno je važno i dalje njegujte obranu s kojom se pobjeđuje, napadom se gubi. Mara, morate znati da napad je atraktivniji, da narod više hoće gledati koji je penal. Zato moramo ih upismeniti i upotrebiti etiku teškog rada. Etika teška rada znači raditi danomoćno na usavršavanju tehničkih i taktičkih sposobnosti kroz situacijni trening. To je iznimno važno da oni budu majstori kao što su nekad Brazilci bili u nogometu, da jednostavno lete, hodaju, trče, kreću se sve u jednom odličnom kretanju i bla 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 bla, da vas ne mučim. I ovo bih htio, i kad govorim o obranu, jako mi se sviđa ona izjava 2008. godine Bertranda Žila koji je rekao, mi stalno radimo na obrani sa jednim kriterijom, da nema isključenja nikako i da nam rukometna pravila ne mogu ništa. Inače, danas rukometna pravila u rukometu su apsolutno nepravda i opasnosti smo da izbace nas iz olimpijskih sportova. Sada, da ne bi nešto mijenjali, stavljali su sivi karton, skandinavski treneri su protiv toga, već su dobili na 4-5 tisuća svojih fana koji su protiv toga. Želim reći da su najveća nepravda i ugroženo za trenere interpretacija subjektivna rukometnih pravila. Došli smo u situaciji da mogu javno reći da 70 bitnih utakmica su napred određene. Ko će pobijediti? A to je sramota da se nepravda dijeli na terenu. Na terenu se dijeli pravda, a ne nepravda. To je velika greška. Završavam sada, ali ovo ti je vrlo bitno na kraju. Moram ti reći, to moram reći, inače ne bi mogao. Ponekad trebate neke savjete čuti ovo. I sad postavljam pitanje. Da li ste ikada, dragi prijatelji, imali ili upoznali pravog učitelja? Onoga koji je u vama vidio sirovinu, po navodnim znacima, ali u isto vrijeme dragocjeni dragulj, koji se mudrošću i znanjem može izbrusiti do vrhunskog sjaja. Blago vama ako ste bili takve sreće.
Ja stoga i vi kolege treneri ponudite takvu sreću vašem igraču i našoj djeci. To bi značilo da ste uspjeli doći na vrh, vrh stavi gore Lidija, vrh. Međutim, na sreću, svu sreću, tamo se ne može prespavati. Jer sutra je novo dokazivanje, svaki dan trener se dokazuje, a u prošlosti se ne živi. Budite i vi taj pravi učitelj koji svakodnevno se usavršava, koji je vaš igrač. Peter Riley je rekao, ako ne postaješ bolji, znači da postaješ lošiji. Ali svako jutro, baš svako jutro, tu smo podnožju planine, piramide, a do kraja moramo se popiti na vrh. Neki prečicom, neki strminom, boreći se za svaki centimetar, neki dođu helikopterom, ali za nekoga tako blizu, a za drugoga tako daleko. Ali što je teže, kaže narodna poslovica, to je slađe. Neka nam bude to svakodnevni motiv. I zato čitajte ono od Aleksandra Nikovića knjigu Per aspera ad astra. A još nešto ću vam reći. E, ovo je bitno izrek na kraju. Kad ništa ne pomaže, a ima trenutaka u životu kad ništa ne pomaže, kad padate u depresiju, a 40% Europljana je u depresiji. Znači, odem i gledam kameno resca kako udara čekićem po velikom kamenu. Udara i stotinu puta, a na kamenu nema ni pukotine. Ipak, nakon stotinu i prvog udarca, kamen pukne na pola. Ja znam, zaista ja znam, da nije pukao baš zbog tog zadnjeg udarca. Pukao je nakon ovih svih stotinu udaraca. Kad mislite da ne možete, kad mislite da vam sudbina nije sklona, kad mislite da nemate sreće, nemojte odustati. Nikada nemojte, dragi prijatelji, odustati u životu, u bilo čemu, pa tako ide u rukometu. Svaki dan je šansa, dragi moji prijatelji. Svaki dan, 365 dana, 12 mjeseci i 8760 sati su šansa. Svaki dan, kaže Bog Kairos, samo treba uhvatiti ovog djete za čuperak i pobjedit ćemo. I za kraj bih htio samo to reći. Ipak, nakon onoga, sve što sam rekao, a htio sam tako puno reći, ali moram reći na kraju ono što je jako važno. Ipak, ne zaboravite da je život samo jedna predstava koja nema reprize. Tu činjenicu moramo zapamtiti, razumjeti i iskoristiti. Želim vam obilje, ali zaista obilje trenerskih uspjeha i zdravlja i sreće. Sretno! Hvala vam lijepa, gospodine Červar. Žao nam je da smo vas morali malo požurivati, dečki imaju završnicu, eto ga. Molim doktora Vuletu da vam u ime udruge trenera da znanje kao najuspješnijem hrvatskom rukometnom treneru. Trenere, prijatelji, poslije ću nešto drugo reći, ali mislim da se apsolutno zastavljamo. Eto, da se slikamo. Glavni fotograf. Da ne uz lova, ovo bi bitno. Kako vali? Evo, sve ću. Kako je vali? Seminar.